iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, kad ugledate da vojska opkoljuje Jeruzalem, tada znajte, približilo se njegovo opustošenje. Koji se tada zateknu u Judeji, neka bježe u gore, a koji u gradu, neka ga napuste. Koji pak po poljima, neka se u nj ne vraćaju, jer to su dani odmazde, da se ispuni sve što je pisano. Ja o trudnicama i dojljama u one dane, jer bit će jad velik na zemlji i gnjev nad ovim narodom. Pada će od oštrice mača, odvodit će ih kao roblje po svim narodima. I Jeruzalem će gaziti pogani, sve dok se ne navrše vremena pogana. I bit će znaci na suncu, mjesecu i zvezdama, a na zemlji je tjeskoba naroda zbog huke mora i valovlja izdisat će ljudi od straha i iščekivanja onoga što prijeti svijetu doista sile će se nebeske poljuljati tada će ugledati sina čovječega gdje dolazi u oblaku s velikom moći i slavom kad se sve to stane zbivati Uspravite se i podignite glave, jer se približuje vaše odkupljenje. Ovaj odlomak iz Evanđelja poluki nam golica maštu. Naime, slušamo strašne riječi o nevoljama koje će zadesiti Jeruzalem. Isus daje konkretne upute što da rade žitelji samog Jeruzalema, što da rade oni izvan Jeruzalema, kako trudnice i dolje da izdrže muku koja im dolazi. Isus kaže da su to dani odmazde. Sjetimo se na trenutak što je svjetina vikala pred Pilatom, njegova krv na nas i našu djecu. Pilat je Isusa proglasio nevinim, a narod krivim. Pilat nije ništa htio imati sa smrću Isusom za kojega smatra da nema krivice – Narod je pak silno želio raspeće i smrt Isusovu. Krv je doista pala na narod i na njihovu djecu oko 40 godina kasnije. Tada je nastao rat između židova i rimljana. Jeruzalem je osvojen, pobuna je ugušena, mnogi su pali od oštrice mača. Što su tražili, to su dobili. Željeli su da Isusova krv padne na njih. Međutim, Isus spominje da on dolazi nakon svih tih nevolja. Spominje da postoji vrijeme vladavine pogana. Pogani su pojam za različita zla. Da, Bog dopušta zlo, ali mu stavlja crtu preko koje neće prijeći. Potom dolazi dan oslobođenja kada će se uništiti vladavina pogana. Isusovim slavnim dolaskom nastaje novo nebo i nova zemlja blago onome koji ustraje u dobru do samoga kraja. Ne znamo kada će točno doći Isus sa svojim anđelima na nebesima, ali budući da se to može svakog dana dogoditi, vdimo da sačuvamo ljubav i dobrotu u našim srcima. Ipak postoje znaci koji će tome prethoditi. Zbog njih ljudi će se uznemiriti i upašiti ti znaci dakle nisu nešto svakodnevno nego izvanredno i po sebi su silni znaci na suncu mjesecu i zvizdama huka mora i valovlja kada ljudi spaze te znake još nije kraj svijeta još se mogu pokajati za svoje grijehe i promijeniti svoj način života nakon što isus dođe u slavi nema više kajanja nema prilike za spasenje osim kako reko smo, do njegovog dolaska. Najbolje je svaki dan osluškivati Boži glas u nama koji nas potiče da činimo dobro i da zlo izbjegavamo. To je put spasenja. Budimo radosni nasljedovatelji našeg učitelja Isusa Krista, držeći sve što nam je zapovjedio.